Dakle, danas je HSLS odlučio koji četvrti dan od spomenuta afera mreža iznijeti i svoj stav. Neko će reći prekasno, ja baš mislim pametno na vrijeme. Zašto pametno na vrijeme? Pa zato što smo sad već vidjeli da smo izišli ranije kao što se to učinilo većina drugih stranaka. Ispali bi da bi danas sami sebe demantirali s nekim stvarima vezanim uz cijelu ovu aferu mreža. Ja osobno mislim da će ova cijela afera mreža, iako je danas već četvrti dan od afere, postala puno, puno jasnija, da će upravo ta afera biti nama puno kristalnije jasnija još u idućih nekoliko dana, kako, kojim se tempom stvari ovdje mijenjaju. Mi smo vidjeli da danas, primjerice sad malo našalim, da danas znamo svi kako se doista zove ministar, bivši ministar gospodarstva. Često su ga neki zvali Davor, njegovim pravim imenom, ali mnogo puta su ga njegovi, rekao bih, i medijski protivnici, a i politički protivnici zvali Dražen, Darko, Damir i tako dalje. Danas, odjedanput smo saznali da se on doista zove Davor, jer praktički kompletna i medijska scena ili politička scena je odmah pomislila da je Davor doista Davor i danas su svi naučili kako se on doista zove. Mi smo doista shvatili treći dan od afere da ima još nekoliko Davora u Hrvatskoj, a da nije samo bivši ministar Davor Filipović. Dakle, ovo sve govorim u tom kontekstu, a i saznali smo, to me jučer osobno najviše iznenadilo, da novinar nije novinar, a da nije još ni istraživački novinar, jer se jučer Hrvatsko novinarstvo društvo, kad je izišlo sa priopćenjem, ja sam shvatio da žele zaštititi kolegu, ali oni su biti rekli da on nije njihov kolega, tako da je pitanje što je tu doista točno i po pitanju gospodina Vlahovića. Jel on na kraju je novinar, da li on istraživački novinar ili kao što HND tvrdi da nije. Mi smo u cijelom ovom kontekstu i to je ono što mi želimo kao HSLS i poručiti. Mislim da je ovo izašlo izvan okvira dnevno političkih prepucavanja i da ovdje je jasno sad već vidljivo da cijela ova afera je izazvana na način da se iskoristi jedna politička hrvatska stranka za određene ciljeve jakih igrača na energetskom polju, određenih energetskih lobija. Vidimo da postoji i sukobi između partnera koji su do prije par godina bili poslovni partneri, danas ljutiti neprijatelji, i na neki način je iskorišteni sustav države da bi se postigli određeni ciljevi. A već jučer smo vidjeli da ova razina se penje i na razinu praktički međunarodnih energetskih lobija i smatramo da s obzirom da je iskorištena jedna politička stranka za određene političke probitke i ciljeve lobija koji, rekao bih, već postoje i na međunarodnoj sceni, da je vrijeme da se ovu cjelokupnu priču koju smo mislili da je iz početka samo manjih razmjera, da se uključi i državna SOA, iz razloga što je ovo sad već pitanje narušavanja stabilnosti hrvatskog političkog sustava. Definitivno je vidljivo da se htjelo utjecati i na stabilnost i vladajuće većine, a naravno i vlade Republike Hrvatske. I sve to da bi se postigli određeni, rekao bih, regionalni, međunarodni, energetski ciljevi određenih energetskih struktura i lobija. Tako da, definitivno, mi prelazimo sad već polako u fazu u kojoj se, ako već nije, treba uključiti i sigurnosno-obavještajna agencija. Jer ovo je definitivno narušavanje političke stabilnosti Hrvatske, ne od strane, opravdano bi bilo od strane političke oporbe, nego definitivno od strane određenih ljudi čiji interes nije Republika Hrvatska, nego je interes probici u energetskom sektoru. I tu govorim, već znajete na koji način, dakle, uvučene su i određene strane međunarodne energetske rekao bih, strukture. Jeste li vi sve to rekli vašem koalicijskom partneru preko puta Andreju Plenkoviću da mislite da je ovo problem sukoba energetskih planova? Jer sudeći prema onom što govore ministri protekla dva dana, ova afera je za njih politički gledano, ne pravno, nego politički gledano zaključena smjenom ministra, jer su jedini krivci u cijeloj priči ministar bivši savjetnik, oporbeni most i mediji. Pa dakle, gledajte, mi smo to vidjeli tek jučer. Jučer smo dobili neke nove informacije, ali tako?
Dakle, ono sve što su naši koalicijski partneri tvrdili, i mi se s tim slažemo. Zašto? Ministar je morao otići, zbog odgovornosti već znamo ko je. Savjetnik je morao otići, tu imamo neoboriv tonski zapis i tu ne trebamo posebno obrazlagati zašto je savjetnik morao otići. A onda još imamo i taj dio elementa Mosta koji je ili namjerno ili nenamjerno. Dakle, ili namjerno ili nenamjerno. Sa ciljem znanja ili neznanja. Korišten ili aktivno sudjelovao u destabilizaciji i poslužio ili je služio da bi se destabilizirala kompletan politički sustav. Ne govorim samo o vladi, ne govorim samo o vladajućoj većini, već govorim o kompletnom sustavu državne vlasti. Dakle, za nas je problem puno veći, pogotovo od jučer, kad smo vidjeli na koji način su se mailovi slali, na koji način se sve događalo, puno veći nego što smo prvi dan mislili. Dakle, prvi dan, ovo što sad vi meni govorite, je to bilo tako. Danas, nakon trećeg dana, je to sasvim drugačije, a ja sam sebe pitam što će se dogoditi nakon 5 ili 6 dana. Jer očito će to još uzeti maha. Tako da, kažem, možda je HSLS u krivu, međutim, ja mislim da to treba dobro ispitati, pogotovo u svemu onome što smo svjedočili jučer tijekom dana.